U skladu sa narandžastim upozorenjem Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine koje se odnosi na najavljen pojačan vjetar i povećanje snježnog pokrivača, Služba za zajedničke i komunalne poslove općine Travnik uputila je obavijest za građane da se aktivnosti na održavanju čišćenja snijega provode kontinuirano. Radovi se izvode prema operativnom planu, a sve aktivnosti usklađene su prema sklopljenim ugovorima sa izvođačima radova. Služba će nastaviti pratiti vremenske uvjete i poduzimati potrebne mjere u cilju pravovremenog čišćenja snijega i osiguravanja prohodnosti cesta, kazali su iz općine Travnik. Ceste se održavaju prohodnim posipnim materijalom dok se uklanjanje snijega vrši nakon prestanka padavina ili kad visina snježnog pokrivača premaši 10 cm. Vrijeme čišćenja usklađeno je sa potrebama pojedinih područja. Građani i upravitelje zgrada pozivamo da očiste snijeg ispred svojih objekata kako bi olakšali održavanje prohodnosti puteva i trotoara. Također podsjećamo i vlasnike poslovnih prostora da su dužni uklanjati snijeg i led ispred svojih objekata u skladu sa važećim propisima. Apelimo također na vozače da se pridržavaju zakonskih odredbi u posjedovanju zimske opreme, čime će se osigurati sigurnost svih učesnika u saobraćaju, a također napominjemo i vozače da ne parkiraju vozila na nepropisnim mjestima koja bi mogla blokirati prohodnost mašina za čišćenje snijega. Napominjemo da općina Travnik nije nadležna za održavanje regionalnih i magistralnih cesta, ali će i dalje pravovremeno reagirati prema višim nivoima vlasti s ciljem osiguravanja što boljih uvjeta za sve građane. Za sve dodatne informacije i aktualna obavještenja iz općine Travnik pozivaju da pratite njihovu web stranicu i zvanične kanale informisanja. Također na web stranici možete preuzeti informacije o preduzećima koje održavaju lokalne puteve kao i o zaduženjima dionica i kontakt podatke. Ugovori za zimsko održavanje puteva za ovu sezonu potpisani su sa 7 preduzeća i to za 20 lotova sa 3 komunalna preduzeća. Putni pravci se održavaju u skladu sa operativnim programom radova održavanja cesta u zimskom periodu na području općine Travnik i operativnim programom o izmjenama i dopunama operativnog programa radova održavanja cesta u zimskom periodu, kazali su iz općine.